kao i svake godine i ove godine općina Veliki Grđevac obilježava svoj dan ili dan općine Veliki Grđevac i dan župe duhovi u Velikom Grđevcu. Ove godine će to biti 6.6. četvrtak i za taj dan se zapravo priprema puno dobrih stvari, da tako kažem, koje ćemo prezentirati i svojim gostima, i svojim prijateljima, i ljudima, stanovnicima naše općine, ali ne samo i naše općine. Tako da smo za ovu priliku, za ovaj dan pripremili neke stvari koje smo radili u zadnjih godinu dana, a koje smatramo da su bitne i da mijenjaju ukupni način života, stil života u ovoj sredini. Tako ćemo naglasiti da smo izgradili novi dječji vrtić, što nam je drago da u tom novoizgrađenom dječjem vrtiću, a na starom mjestu, zapravo imamo puno više mališana nego što smo i planirali. Isto tako uredili smo zajedno sa Bjelovarsko-bilogorskom županijom, zajedno sa Fondom zaštite okoliša i jednu područnu školu, školu u Pavlovcu, gdje sad možemo reći u tom novom objektu, na starim temeljima, mogu uživati i dobro raditi ne samo učenici nego i učitelji i mogu sigurno davati bolje rezultate nego što su to imali do sad. Jer nema razloga da učenici u jednom manjem mjestu imaju lošije uvjete nego oni koji žive u gradu. Isto tako, naglasit ćemo da smo izgradili jedan vodovod, jedan dugački vodovod u selu Zrinska. Vodovod je u dužini 11 km. Financiran je 100% sa sredstvima europskih fondova. I to nam je posebno drago da svake godine uspijamo iz europskih fondova uzeti dio novaca. Bez obzira što je u tom mjestu, u tom naselju, broj stanovnika mali, ali ako im ne izgradimo infrastrukturu, on bi bio sigurno brže i još manji. Znači, moramo zaustaviti to iseljavanje. Sa druge strane, moramo i privući ljude da nam iz drugih krajeva eventualno dođu živjeti u lijepi bilogorski kraj, gdje je sigurno prva stvar poljoprivreda, a druga stvar je zdrav život i zadovoljstvo živjeti u takvoj prirodi kao što je mi ovdje imamo. Treća stvar s kojom bi se za ovu proslavu ili ovo slavlje obratili, to je izgradnja ili uređenje vatrogasnog doma u Velikom Grđevcu. Neko će reći vatrogasni centar, a mi smo rekli vatrogasni dom. To je stari naziv za tu građevinu gdje je smještena i vatrogasna zajednica i stožerno vatrogasno društvo Veliki Grđevac. Moram napomenuti da vatrogasci u Velikom Grđevcu imaju svoju tradiciju, nekoliko stotina godina, možemo reći, a broj vatrogasaca sada je negdje oko 250 i svi oni zaslužuju isto tako veću pažnju, bolje uvjete nego što su imali prije. Uređenje tog doma će ukupno koštati negdje oko 900.000 kuna, a financirano iz fondova zaštite okoliša, energetske učinkovitosti, iz sredstva LAG-a Sjeverne Bilogore i iz sredstava općine Veliki Grđevac. Niz je još projekata u tijeku. Niz se projekata i sada završava, kao što su pješačke staze, kao što su uređenje nekih cesta, kao što je, evo, ponovno uređenje bazena koje svaku sezonu zaslužuje ponovno, ajde da kažemo, umivanje ili uređenje, uređenje dijela javne rasvjete. Puno je tu posla u programu brige o starim i nemoćnim osobama preko programa Zaželi. Puno je tu programa koji idu prema uređenje i proširenje poslovne zone u Velikom Grđevcu, bez koje znamo da nema opstanka ovakve sredine, odnosno teško ćemo zaustaviti iseljavanje ako ljudima, mladim ljudima, ne ponudimo mjesto za zapošljavanje. I to su isto poslove na kojima općina Veliki Grđevac radi. Uz te prezentacije programa
napravljenih projekata i one koji su u planu. Biće to prilika i da nagradimo najzaslužnije stanovnike općine, odnosno članove udruga, klubova koji aktivno se brinu o općem društvenom životu u Velikom Grđevcu. Znači, određenim nagradama ćemo obilježiti taj dan. Biće nam čast da u našu sredinu tada dođu prijatelji iz cijele Hrvatske pa i susjedne Mađarske.